slikava se, ja sam te tija pitao da ćeš ići negdje, nema onaj kabel mi ostak ući, ne mogu bez njega. B&B. Osam dana, nedjelju utakmica, mi smo se stili u ponedljak vrati. Ali u ponedljak je... Za isti let, u to vrijeme i to sve isto. Super zadovoljan. A ne more, slušaj. Ako ti imaš volje. Čisti penal.